U sklopu Noći knjige i Dana hrvatske knjige u knjižari kršćanske sadašnjosti dr. Josip Točinović u Osijeku na susretu s autorom u petak 22. travnja gostovao je bibličar Božo Lujić. S obzirom na aktualna događanja u sklopu Noći knjige i raznih drugih vjerskih i društvenih događanja, u KS-ovoj se knjižari skupilo 50-ak slušatelja koji su se željeli upoznati s tim najplodnijim autorom kršćanske sadašnjosti. Susret je moderirao don Anton Šuljić, a zgodna je prilika bila i to što je profesor Lujić mentor magistru Đurici Pardonu, svećeniku Đakovačko-Osječke nadbiskupije, pa je on u uvodu progovorio o profesoru Lujiću kao bibličaru, franjevcu svećeniku, vodiču po svetoj zemlji, čovjeku i prijatelju. Nakon toga krenuo je razgovor u kojem se dr. Lujić referirao na godine izrastanja i školovanja koje su odredile njegovo zanimanje za Bibliju. Nakon toga kronološki je krenuo razgovor o njegovim knjigama. Kad govorimo ovdje o ovoj konkretnoj knjizi, vidite, to je jedna od prvih knjiga koje sam ja, osim doktorskog rada, kojega ovdje nema jer je rasprodan davno, ova knjiga je zapravo jedna mala knjižica. Knjižara nosi naziv dr. Josip Točinović. Kad sam došao sa svojom doktorskom disertacijom, a tu je bilo i hebrejski riječi, i tekstova i svega toga, onda mi je dr. Točinović rekao ovako: mi ćemo to vama tiskati, ali i mi rado pomažemo te koji doktoriraju, ali evo, vi jednoga dana kad budete mogli, napišite neku manju knjižicu, očito je mislio koja će se moći bolje prodavati, znate, da nešto zaradi, jer na toj knjizi nije mu rekao zaradi, ali ja sam tako to osjetio, da bi evo nekako se to pokrilo. I naravno, došao je rat i vrijeme poslije toga, i ja sam se sjetio tog obećanja koje sam, istina, nisam potpisao, ali sam ga dao ovako u razgovoru, sam rekao pa dobro. I onda sam uzeo, napisao sam ovu malu knjižicu Biblijska promišljanja sadašnjeg trenutka. I odnio sam u kršćansku sadašnjost, oni su to tiskali, i ja sam smatrao da sam evo na taj način odužio se profesoru Točinoviću za ono što je uradio. To je bila jedna moralna obveza, ja bih rekao jedno obećanje, jer tako se zapravo može i egzistirati. Ako vi napravite jednu knjigu koju će čitati samo stručnjaci, onda morate napraviti jednu drugu koja će biti za širu publiku, da se to negdje izgliha, izravna, da bi moglo to negdje, da bi mogao život ići dalje. Jeli? I u ovom smislu tiskane riječi. Evo, tako je nastala ova knjiga koja je tiskana, vidite, kao jedna od prvih, i ona je posvećena mojim roditeljima iz knjige, ja sam stavio riječ iz knjige Propovjednika 70, ne pitaj zašto su negdašnja vremena bila bolja od ovih, jer to nije mudro pitanje. Dakle, ovdje su teme koje su se odnosile na to poratno vrijeme, problem Božjeg djelovanja u svijetu, pitanje čovječe, gdje si Bože, gdje si, dakle, pitanje proroškog djelovanja i tako dalje, trenutak našeg naroda i kriza, i dakle, to su manje stvari koje sam stavio ovdje u ovu knjigu Biblijska promišljanja sadašnjeg trenutka. Povratak u slobodu ljubavi zapravo razbijena slika oca, kako od nadničara postati sin, da. To je to neko pitanje koje je uvijek aktualno, to je naravno aktualno pitanje, osobito u ovoj svetoj godini, jubileju milosrđa, u kojem možemo reći da je ona Isusova priča o dobrome ocu, odnosno o izgubljenom sinu. Ali evo, povratak u slobodu ljubavi, što nam zapravo hoće poručiti ova knjiga, naravno u kratkim crtama, letimično koliko možemo. Da, više pod naslov govori, jer naslov je dosta poetičan, kako od nadničara postati sin. Dakle, kako od onoga koji hoće raditi za nadnicu, može se postati sin koji radi, evo, u kući za ljubav. Koji radi ne računajući koliko je uradio, nego radi onoliko koliko može uraditi.
Naime, to je tema koja je meni veoma draga, ja sam je varirao u više knjiga, a ova je ovdje knjiga, vidite, svaka knjiga ima svoju povijest. Iako bi ja to sad pričao, to bi bilo jako dugo, ali moram, za ovu knjigu morat ću nešto ispričati. I dobijem za diplomski rad, dobijem ja temu Odnos oca i sina u proznim djelima Franca Kafke. I sad su nabrojana ta tri, Franc Kafka je pisac, nabrojana su ta djela njegov, jedna mala kratka priča Osuda, pa onda Dnevnici i Pismo ocu. I ja kad sam to pročitao, tu malu kratku priču Urteil Osuda, ona mi se silno učinila, a Kafka je podrijetlom Židov, silno se učinila da podsjeća me na onu usporedbu o ocu i dvojici sinova. Kako god pogledam, ima neke sličnosti. Ali ne završava tako optimistično kao ova, nego završava tragično. Otac osuđuje sina na smrt. I sad i Dnevnici i Pismo ocu zapravo govori o napetosti između oca i sina, kakvi su bili ti odnosi između Kafke i njegova oca, neću u to ulaziti, ali ja sam onda obradio tu temu, ni s društvene, ni s koje ideološke strane, nego sam uzeo, kako sam ja već bio bibličar, uzeo sam onu usporedbu o ocu ili o izgubljenom sinu ili o sinovima, o izgubljenim sinovima i dobrome ocu. Ja sam to komparativno obradio i prikazao kao diplomski rad. Asistenti su me ispitivali zašto sam ja uzeo to, pa naravno to je zašto Biblija, zašto, ne znam, sve to, ali vjerujte mi, ni prije ni poslije, nikad nisam odgovarao ležernije. To se dobro završilo, naravno sam dobio dobru ocjenu, najbolju ocjenu, ali nisu mi htjeli reći javno, iako se javno priopćavala, da ne bude, nego su me pozvali da mi potajno to reknu. I to, tako sam ja napravio taj rad, a onda sam, mi je palo na pamet da ja taj rad proširim, to je bila godina Boga oca, pa to je zapravo bio, vidite, potiskivanje oca iz života, i onda sam ja, vidite, napravio upravo jednu takvu knjižicu gdje stoji ta Kafkina, zapravo naravno malo sam proširio, preveo, to je na njemačkom, i biblijski još malo sam to potkrijepio i napravio sam ovu knjižicu Povratak u slobodu ljubavi. Nju sam posvetio jednom njemačkom prijatelju gdje sam radio u toj obitelji. Ja sam otišao kao student i bio sam sve do smrti, evo, i kad je on umro, ja sam još uvijek ostao s njima dobro, to je od 71. godine, evo vidite, sad računajte koliko to godina, evo, nažalost, čovjek je umro. Dakle, to je taj Povratak u slobodu ljubavi, slika koja Boga kao dobroga oca, koji prima, vidite, i jednoga i drugoga sina. I onoga koji je otišao, on ne postavlja granice, on njemu izlazi u susret, nek pita ga gdje je ono što sam ti dao, što si otišao, s kim si potrošio, šta si radio, ne znam, sad mi se vraćaš. Ali je za nas još zanimljivije što onaj drugi sin koji se buni zapravo protiv oca, protiv njegove logike, jer i njemu je otac izašao u susret, i njemu otac želi otvoriti oči da u njegovoj kući ima mjesta za oba brata. I da on se treba osjećati u toj kući kao kući ljubavi, treba se osjećati kao sin, a ne kao nadničar. Dakle, malo pomalo saznajemo nešto više o našem večerašnjem gostu i autoru, zapravo i prijatelju, Boži Nujiću. Dakle, nakon doktorata zapravo onda slijedi doktorata u Ljubljani, da slijedi studij na Papinsko-biblijskom institutu gdje postiže magisterij iz biblijskih znanosti, a nakon toga onda i studij u Jeruzalemu, dakle permanentno školovanje, permanentno pisanje, i u tom, dakle, jednom trajnom nastajanju studija germanistike, to smo malo prije čuli, nastaje i jedna knjiga, 2001. je, dakle, Iskre ljubavi iz Evanđelja. Iskre ljubavi iz Evanđelja, naravno, iz Evanđelja imamo poticaja. Kad oni dolaze iz pera nekoga
koji je sam svoj život posvetio proučavanju Svetog pisma, onda naravno da te iskre za nas uvijek iznova predstavljaju baš ono što iskra jest, a to je onaj neki inicijalni, onaj početni impuls koji nam daje nove snage. Kako je zapravo i zbog čega nastala ova knjiga? Ova knjižica, to su mali, lagani tekstovi. Oni mogu služiti kao razmatranja, mogu služiti kao pripreme za propovijed, mogu služiti, vidite, kao mali eseji. Možda s književne strane spada među moje najčitljivije knjige, možda još imam jednu takvu koja nije izašla u kršćanstvo sadašnje, nego u Svetlu riječ iz Sarajeva, to je Odjeci iz zavičaja duše, koja je otprilike tako pisana, ali ova je, mislim, zbijeno, je zgrovito, jasno, gdje je na dvije ili tri stranice gdje je iznesena određena poruka mnogih stvari koje, ili tekstova koje su vrlo važni ovdje, na primjer, blagočistima srcem, zatim Isus je svjetlo života, oslobođenje od straha, ljubav prema bližnjemu, poruka s brda Tabora i tako dalje, tako dalje. Meni, dakle, dosta puno meni dragih tema, prikazanih vrlo kratko za one koji ne bi željeli na dugo nešto čitati, ali ono, rekli bismo za svaki dan. E sad, pakao, to su drugi, je li tako? To je rekao Sartre. A Božo Lujić zapravo o drugima piše kao o onima koji nam nisu neprijatelji. Drugi i mogućnost ljubavi. Živeći u ovom vremenu i u ovoj kulturi, ja sam shvatio da je ovo jedno sebično vrijeme. I da u ovom vremenu, ma koliko god mi govorili o ljubavi, o nekakvoj solidarnosti, o empatiji, da u biti, da u središtu ove kulture, meni se čini da je duboka jedna sebičnost, a to se možda najbolje vidi u odnosu prema djeci i prema starcima, starijima. Jedni i drugi trebaju pomoć drugih. Djeca ne mogu bez drugih živjeti i stari ljudi ne mogu bez drugih živjeti. S tim iskustvom ja sam pokušao ovdje dati prikaz kako biblijska poruka i staroga i novoga zavjeta obilježava i određuje drugoga. Dakle, drugi nije za nas ni zlo, nije ni grijeh, kao što stoji u na prvim stranicama Biblije, kad Adam optužuje Evu, Eva optužuje zmiju, te to je bit grijeha, nisam ja kriv, drugi je kriv. Drugi, dakle, nije grijeh, nije zlo, nije pakao, nije vuk koji će me prodrijeti, nego, vidite, Isus mijenja tu paradigmu opasnosti drugoga, to je mogućnost ljubavi. To je mogućnost da se ja ostvarim kroz ljubav prema drugom. To je, ja mislim, time zadan i dane premise jedne nove biblijske antropologije. Upravo ta knjiga nam sad dolazi, Isusova otvorena antropologija. Što zapravo želi naslov reći najprije? Želi prije svega reći da je Isus bio čovjek koji je bio, koji se toliko poistovjetio s Bogom, mi kažemo da je Bog, i koji se toliko poistovjetio s čovjekom da je bio čovjek. Da i u toj, vidite, otvorenosti do kraja prema Bogu, i u toj otvorenosti u horizontali prema čovjeku, nastala je onda jedna nova antropologija, novi pogled na čovjeka, gdje čovjek nije neka zatvorena stvarnost, nego čovjek je biće odnosa. Odnosa prema Bogu, vidite, ne jednog odnosa, nego odnosa i odnosa prema ljudima. Naravno i prema svijetu u kojem živi. I upravo ova knjiga je neke vrste nadgradnja ili nadogradnja ove prethodne knjige. Ona je više usmjerena prema novome zavjetu, ne isključivo, ali uglavnom se odnosi na tu tematiku, iako ima uvodna poglavlja, imaju i teme iz Starog zavjeta, jer bez Starog zavjeta nema korijena za Novi zavjet. Dakle, evo, jedna
knjiga koja mi se čini jako moderna, vidite da čovjek kršćanin, a ne samo kršćanin, nego bi trebao biti svaki čovjek univerzalno, trebao biti otvoreni čovjek, biće odnosa. Božja vladavina kao svijet novoga čovjeka, zapravo riječ je o biblijskoj teologiji Novog Zavjeta. Ova mi je knjiga posebno draga zato što sam na njoj dugo radio. Ona je možda, ja bih rekao, možda i najoriginalnija moja knjiga. Svaka je nosi pečat moje osobe, ali ovdje u ovoj knjizi možda ona još nije dovoljno ni otkrivena. Ja sam dao jedan pogled na kršćanstvo iz biblijske perspektive. Zapravo ovdje je sadržano ono što bi bilo kršćanstvo gledano iz Biblije. Iz prije svega Novoga, ali dijelom ima i Staroga Zavjeta, ali uglavnom iz Novoga Zavjeta, što bi bilo kršćanstvo. To su velike teme, ali vidite, ova tema Božja vladavina ili, kako se to često kaže, Božje kraljestvo. Mene je potaklo, opet me vidite nešto potaklo u mladosti, išao sam u crku pa je, kako ima puno onih usporedbi i sve govori Božje kraljestvo je kao, pa kao zrno, pa kao sijač, pa kao ne znam nija kvasac, pa biser i tako dalje. I kad sam počeo se baviti osobito Starim Zavjetom, a ovo je tema koja dira i Stari i Novi Zavjet, jer Bog kao kralj ima i u Starom Zavjetu, onda sam se pozabavio upravo ovom tematikom. Ona je vrlo bogata i ona u bitnome određuje Isusovo propovjedanje i djelovanje. To nije samo njegovo propovjedanje, ja bih rekao da je Božje kraljestvo ili Božja vladavina kao dinamični prijevod toga pojma, da je to njegovo teološko središte života i djelovanja. On isto ga živio i djelovao. Kratki uvod u novozavjetnu poruku, to je također jedna tvoja knjiga, koja, ja pretpostavljam, dakle, da ćeš nam sada reći zašto si pisao baš takvu knjigu. Zato što negdje 90. ne znam koje, dolazila je meni na predavanje jedna gospođa čiji je muž radio na televiziji, Hrvatskoj televiziji. Ona je bila toliko oduševljena da ona predložila da bismo mi napravili nekakav serijal za 2000. godinu na Hrvatskoj televiziji, ali ne kao priče, nego kao poruku. I onda su me zamolili da napravim između 15 i 20 tema Staroga i Novoga Zavjeta. I da bi onda oni krenuli u snimanje tog cijelog serijala o Bibliji. Ja sam to napravio, predao i to je bilo već negdje u zacrtano. Našao se bio i onaj redatelj i on je studirao i ovu knjigu i druge moje knjige. Samo novac nije. Molim? Samo nije novac. Samo je novac još nedostaje. Biblijska teologija, dakle, Novog Zavjeta, to si napravio, a imaš i biblijsku teologiju staro, odnosno ti si to nazvao svjesno pretpostavkama, premda sam ja u recenzijama čitao da to nisu pretpostavke, nego da je to jedna od najboljih ili svakako najbolja teologija. Najprije, ajmo rastumačiti što je to biblijska teologija. Znate što, vi, ako se mi, ako uzmete da se mi bavimo Biblijom, onda vi možete se pitati, a čime se mi zapravo bavi? U Bibliji postoji uvodi koje uvodi u pojedinu u Bibliju, dakle to su opći podaci o Bibliji, kad je nastala, razni rukopisi, nadahnuće Biblije i tako autori i tako dalje. Zatim postoje posebni uvodi u Stari i Novi Zavjet, gdje su onda dane neke temeljne informacije opet o pojedinim, ne više o Svetom pismu cjelini, nego o pojedinim biblijskim knjigama, o autoru, mjestu nastanka, o, ne znam, književnim vrstama i tako dalje. I postoji egzegeza ili tumačenje tekstova ili pojedinih knjiga. Vidite, to je posao koji je minuciozan. Vi s pomoću različitih povijesno-kritičkih, lingvističkih, strukturalnih i drugih metoda, narativno-stilističkih, vi pokušavate pronaći dublju poruku u jednome biblijskom tekstu. Pokušati naći ovdje nešto što se nalazi ispod kore, one vanjske kore same poruke. Vidite, tako je egzegeza, ona ide u razglabanje teksta, ali često puta se onda dogodi da taj tekst ostane tako razlomljen. Sad bi trebalo tako razlomljen tekst u neke dijelove ponovno sastaviti u jednu cjelinu da dobijemo jedan pogled
na jedan širi pogled na ili na jednu temu ili na jednu knjigu ili možda na cijelu knjigu. E, zato je osobito poslije Drugog Vatikanskog sabora u katoličkoj teologiji bila naglašena ova biblijska teologija, koja bi trebala rezultate egzegeze sažeti i prikazati kao određenu cjelinu. Ja sam ovdje u ovoj knjizi stavio naslov, vidite, vjera u Boga uvijek novih mogućnosti. Naglasak je na pojmu vjera. Što je to vjera? Mi mislimo često puta da je vjera ispovjedanje nekih istina. Jest i to, ali vidite, ja mogu ispovjeti nešto, reći vjerujem u jednog Boga, da mi to ništa ne znači. Vidite, vjera je povezana s čovjekovom egzistencijom. Ona je dio svakog čovjeka i zato ja ne mogu vjerati da može postati uopće čovjek a da nema vjere u egzistencijalnom smislu, da ni u koga ne vjeruje. Svaki čovjek mora u nekoga ili u nešto vjerovati i zbog toga je vjera temeljna egzistencijalna kategorija života. Čak temeljnija, gotovo ja bih rekao, i od razuma. Vi ako imate firmu, tvrtku, pa ako ne vjerujete na početku kad je osnivate da ćete uspjeti, nikad nećete uspjeti, propast ćete odmah. Evo vidite, zato je ta vjera ovdje temeljna kategorija, ovdje su sve teme povezane ovom temom vjere. Proroci su zapravo tvoja vječita, recimo, obsesija, ti si napisao čak dvije knjige, ali ajmo, sad već smo je apostrofirali, vrlo kratko o njima. Evo. Dakle, dvije o proroci, zašto dvije? Pa dvije, zato što jedna bila previše teška, pa sam teško nosio studenti, onda su tražili lakšu. Pogledajte ovu knjigu, najvelika knjiga, blizu 600 stranica. Rekao sam da sam pisao doktorski rad o Jeremiji. Ova knjiga obrađuje fenomen proroštva, obrađuje svakog proroka ona osob i jedno zaključno poglavlje kao teologiju proročke misli. Ja ću vam samo kratko reći, nema više toliko vremena, ali evo, ovo je najnovija knjiga zapravo Navještati Boga milosrđa u današnjem vremenu, propovijedi za svetkovine i blagdane. Zapravo se radi o knjizi koju je Bože napisao iz jedne, recimo tako, ako ja to dobro tako tumačim, iz jedne muke koju osjećamo mi svećenici kad moramo propovijedati na neke blagdane koji sami po sebi imaju neku svoju poruku, primjerice u zašašći. A imaš čitanja koja su ti drugčija. Čitanja bi zahtijevala homiliju. I Drugi Vatikanski koncil je zapravo homiliju naglasio silno, dakle nemojte propovijedati, nego držite homiliju, tumačite Božju riječ. Sad nađemo se u procijepu između homilije i propovijedi. Božo je evo napisao ovu knjigu, pa samo tri rečenice od tome da možemo preći, ajde pet, može preći. Pa dobro, dakle nisu to tipične propovijedi, dakle one su više jedna mala razmišljanja, ali doista je ovako, vidite, ako će jedna propovijed biti dobra, onda trebaju da se ispune po mom mišljenju dva preduvjeta. Treba pročitati dobro biblijsku poruku i izvući zdravu biblijsku misao, to je jedna premisa. I druga premisa mora se staviti u kontekst suvremenog čovjeka. Da čovjek koji to sluša, tu poruku, kaže pa to sam ja, to nama treba, tu ja sebe vidim. Kad se ispune ove dvije stvari, onda propovjed vrijedi. Dakle, Biblija sa svih strana, pa onda čak i naravno sa s njezinog prostora. Danas dok smo se vozili, malo sam pričao sa Božom o tome kako bih ponovno volio poći u svetu zemlji i volio bih da mi on bude vodič, čuli ste priču. A onda sam ga pitao kad organizira, pa meni nekako pasalo bi 9. mjesec kad ono nije više vruće, a onda kaže ne, nemoj poći kad nije vruće, idi baš kad je vruće, jer to je pravi doživljaj svete zemlje. Kad je vruće, kad ti osjetiš biblijskog čovjeka, biblijske prostore, ono sunce, osjetiš na svojoj koži i to je zapravo ono što ga preporučuje kao pisa primjerice ove knjige. Tragovima biblijskih prostora i događanja nije, rekli smo, klasični vodič po svojoj zemlji, nego zapravo na temelju četiri glavna mjesta promišljanje o
važnim porukama Svetoga pisma. Evo, kolega. Ja sam pokušao i u toj prvoj knjizi, a osobito u ovoj, učiniti to da kamenje počne ljudima govoriti. I evo, ova knjiga, osim što sam se koncentrirao na četiri važna mjesta, to je Jeruzalem, Betlehem, Nazaret i Kafarnaum, naravno ima i ostalih, ali u svako mjesto ima na kraju i sažeto jedna poruka. Poruka koja se veže uz biblijski tekst i uz to mjesto. Ja bih rekao, što je rekao, citiram jednog francuskog bibličara, da je to peto evanđelje. Dakle, na četiri postoji, ali sveta zemlja je peto evanđelje. Ja bih rekao da je ovdje to peto evanđelje. Evo, ja sam rekao svoje, ovako ima još nešto, evo ja ću... Evo, hvala vam lijepo, drago mi je i zahvaljujem što ste bili ovoliko dugo ovdje s nama.